Trenutno smo stavili fokus na donošenje proračuna, institucija Bosne i Hercegovine i međunarodnih obveza i naravno da je poznajući prilike unutar Bosne i Hercegovine nije bilo jednostavno doći do prijedloga proračuna za institucije Bosne i Hercegovine za 2023. godinu, obzirom da nismo imali ni usvojen globalni fiskalni okvir, tu smo priču završili, napravili smo prijedlog proračuna i ja se nadam da će na jednoj od sljedećih sjednica Vijeća ministara biti usvojen prijedlog proračuna i poslan prema predlagatelju predsjedništvu Bosne i Hercegovine koje bi ga trebalo uputiti prema parlamentarnoj skupštini. Mislim da je i to jedan značajan iskorak za odnose, prilike i funkcioniranje institucija Bosne i Hercegovine i ono što vam mogu kazati sada je da već imamo u pripremi određeni broj zakonskih prijedloga koji su također obveza iz mišljenja Evropske komisije, a oni se tiču resora pravde u smislu zakona koji se odnose na Visokosudbeno i tužiteljsko vijeće i neke druge zakone koji spadaju u oblast demokratizacije ljudskih odnosa u smislu vladavine prava i funkcioniranje Bosne i Hercegovine kao pravne države.